ispričajte me, moram komentirati da je to smiješno pitanje. Recite mi vi, koja je to koja bi to povlaštena informacija bila? Što bi bila povlaštena informacija? Ali ja ne mogu odgovoriti jer ja ne razumijem pitanje. Što bi bila tu povlaštena informacija? Vidite, ne znam, jer ne postoji uopće tu, znači spominje se da bi bila povlaštena informacija to što sam ja znao tko je kupio obveznice od banke. Ta informacija je bila javno objavljena na internetu, na registru SKDD-a godinu i pol dana prije nego sam znao. Pa evo, bilo je već to pitanje, nisam odgovorio, neću to o tim detaljima, nijednog mog poslovnog poduhvata neću. Kolege, hvala.